U odnosu na vaše izjave oko ove tragedije je tu bilo niz reakcija i sudačkih udruga i Državnog sudbenog vijeća da ste prešli liniju i prekoračili granicu. Sad ste rekli sve, dakle, ono što ste vi zapravo željeli mene pitati, kako je moguće da, ne znam, Vrhovni sud, konkretni primjer ste istaknuli, kaznu s prvog stupnja 40 godina smanji na 20. Sad ja kao da ministar, kao predstavnik izvršne vlasti kažem, ne slažem se s tom odlukom, trebalo je ostaviti 40. Za 5 minuta će vam Milković biti ovdje i govori da se upličem u sudbenu vlast. Dakle, ne mogu ulaziti u konkretne predmete i to je ono što je možda i meni komunikacijski problem, što javnost misli da ministar može. Ne mogu. Ja mogu staviti doživotni zatvor, ali na sudcu je da koristi mogućnost izricanja doživotnog zatvora. Ne mogu mu ja reći, ne možeš 30, nego moraš staviti doživotni zatvor. Ne mogu mu ja reći, ne možeš ovdje presjeći sada mu dati mogućnost da ulaže žalbu zbog izdvajanja nezakonitog dokaza na VKS. Dobro, tako bi trebalo biti da tu postoji trodioba vlasti i autonomija, ali s druge strane onda kako učiniti da taj jedan stup vlasti ne bude, ono se kaže popularno, da se ponašaju ili osjećaju kao da su svete krave koje se ne smije niti kritizirati, niti bilo što reći, niti pitati. Jel? To je to pitanje neovisnosti i samostalnosti koje treba poštovati. I apsolutno. Ali isto tako to ne znači da nema odgovornosti. Dakle, moramo, i ono što sam ja izjavio i taj dan, da je to komunikacija pravosudnih dužnosnika prema vama, prema medijima, prema javnosti, gdje je onda bilo rečeno postoje glasnogovornik. Postoje, da, ali to u većini ne funkcioniraju. Dakle, glasnogovornik suda ne znači da to može biti, i to smo ne može biti samo, ni ne mora biti samo sudac. Jer mora biti netko tko će komunikacijski znati obrazložiti zašto je, evo primjer, zašto je kazna s 40 godina smanjena na 20. I ako plastično objasni, a razumski i logično, onda će možda biti manje problema u komunikaciji i onda možda ministar koji ne smije komentirati to, neće dobiti mikrofon da komentira to. Nego će se obrazložiti, dobio je, odnosno smanjeno je 40 na 20, zato i zato. I vjerovatno je logično. Ali to ne može objasniti netko tko je pravnik, koji će govoriti pravničkim jezikom, koji je ljudima koji nisu pravnici naravno nerazumljiv. Isto kao što je meni jezik liječnika nerazumljiv jer nisam liječnik. Isto kao što je mi neki tehnički jezik nerazumljiv jer nisam strojar. Dakle, stvar je komunikacije. Mislim da bi ključno bilo da sudovi, pravosudna tijela, ima pozitivnih primjera, rijetki su, da počnu komunicirati. Dakle, da počnu objašnjavati javnosti svoje odluke, a ne da su zatvoreni, i to je ovo sad pitanje koje vi kažete, oni su samostalno neovisni i zatvoreni. Problem je u zatvorenosti. Komunicirajte. Dakle, ako ne komuniciraju, ja sam svjestan da javnost želi odgovor. I to je normalno, da vi želite odgovor i to je normalno, to je vaš posao. Ali mi je malo, i onaj dan sam rekao da mi je dosta, zato što ja dobim mikrofon i ja moram na neki način, imam ograničenje jer sam izvršna vlast, ne smijem komentirati. Svjesni ste te granice, sami kažete, koju u tom svom poslu u odnosu na sudbenu vlast možete prijeći ili ne, ali svejedno ste kritički u ovom trenutku raspoloženi, da tako kažem. Ne riskirate sad da na ratnoj nozi budete sa sucima? Mislim, ja ne bih želio, dakle, ono što od početka, od prvog dana, pa to dok sam došao u gospodarstvo, pa i sad ove 2 godine koliko sam ovdje. Ja smatram da je ključ svega, i ako želimo neke stvari popraviti, komunikaciju. Iskrena komunikacija. Pogotovo, dakle, ovo razlika od gospodarstva je to što smo doista poštujemo trodiobu vlasti, što je sudbena vlast neovisna samostalna, izvršna je svoje, zakonodavna je svoje. Međutim, ne možemo funkcionirati kao silos. Pogotovo u ovakvim osjetljivim stvarima. Ja možda jesam prešao tu granicu, ali smatram da je ovo sada točka kada svi moramo shvatiti, ako želimo pravosuđe koje ima negativnu percepciju, i mene koji odvjetnika koji je u mirovanju, 13 godina sam bio odvjetnik, i tada je percepcija bila loša, i sada je loša, a sada sam na funkciji ministra pravosuđa, između ostalog, da pokušamo tu negativnu percepciju promijeniti. Ja sam svjestan da ogroman broj građana je involviran u sudske postupke i na temelju toga se vjerojatno i stvara ta percepcija. Stvara se percepcija na temelju onoga što izađe u medije.